Evo, nalazimo se ovdje u podnožju Plešivice u ovom novom našem nasadu rajnskog križnjaka koji je ove godine zasađen. Obitelj Šember, nalazimo se, znači živimo u selu Paločanj pokraj Jacebarskog. Ima 8 članova i tradiciju bavljenja, znači vinogradarstvom, već seže od početka prošlog stoljeća. Imamo već posjedovne listove da su znači naši preci da su imali već vinograd od 1902. godine. S tim da su oni prije vinogradi bili uglavnom sađeni na uske redove, imali su takvu sadnju, a mi od 1991. godine smo počeli te vinograde obnavljati, saditi nove sorte. I za sada imamo negdje oko 5 hektara, s tim da se planiramo proširiti možda do nekakvih 8-9 hektara vinograda. Imamo znači graševinu, imamo jednu našu autohtonu sortu, to je žuti plavac. A u zadnje vrijeme znači počeli smo saditi ove nove sorte, znači rajnski rizling, chardonnay i u zadnje 3-4 godine crni i bijeli pinot. Doma u sklopu našeg gospodarstva uređeno je jednu vinsku kušaonu koja je otvorena svakog dana, znači negdje od 10 sati pa nadalje, i može se doći isto kušati naša vina. Imamo svoje narezke koje se može još uz vino probati i napraviti jedna cjelokupna degustacija svih naših vina. Proizvodnjom pjenušca počeli smo se baviti 1997. godine.